Osmišljeno stručno, napravljeno ručno. Moje ime je Martina, vlasnica sam brenda NutriCulti i bavimo se proizvodnjom zdravih varijanti grickalica. Svi proizvodi se rade ručno, znači doslovno svaki štapić, svaki keksić se važe, ručno se pakiraju, znači ručno se lijepe ambalaže i rade se sa velikom ljubavlju, velikom kontrolom i sa puno predanosti. Moj životni ritam je u velikom kaosu, jako teško je uskladiti poslovne obaveze sa obavezama obitelji, sa suprugovim poslom i sa potrebama dvoje male djece. Ali uz veliku njihovu podršku i pomoć borimo se svakodnevno. Pa ja uvijek kažem da kad vidim u košarici svoj proizvod, da mi uvijek bude jako toplo oko srca. Stvarno osjećam ponos i veliku sreću što smo ovdje gdje jesmo. U kućnoj radinosti smo radili razne varijante grisina, keksića, krekera, kruha, jer smo htjeli našem sinu, a kasnije i malenoj, ponuditi neke zdravije varijante grickalica, snekova. Oni su nam nekako i najbolji kritičari, odnosno oni uvijek daju zeleno svjetlo ako je nešto ok, jer su jako iskreni i u biti sve ono što njima nije fino, znamo da neće proći dalje. Jedna stvar po kojoj želimo da nas gledatelji zapamte je da imamo kvalitetan proizvod.